Ranije ste se upoznali s pojmom volumena ili zapremnine. Volumen tijela je prostor koji to tijelo zauzima. Volumen pravilnih tijela poput kocke, kvadra, kugle ili valjka možemo izračunati uz pomoć jednostavnih matematičkih formula. Međutim, kada se radi o tijelu nepravilnog oblika, tada nemamo jednostavnu matematičku formulu s kojom bi izračunali volumen, već se koristimo drugom metodom. U graduiranu menzuru smo natočili 3 decilitra vode. Tijelo čiji ćemo volumen odrediti je držač za stalak koji smo koristili u prethodnim pokusima. Vidimo da se razina vode podigla za 3 crtice. Volumen za koji se razina vode podigla upravo je jednak volumenu uronjenog držača. Jedna crtica je 1 ml, što je 1 cm kubični. Tako da je volumen ovog držača 3 cm kubični. Na isti način možemo odrediti volumen tijela bilo kakvog oblika. Izvedimo sada sljedeći pokus na kojem ćemo pokazati koje sve sile djeluju na tijelo nakon što ga uronimo u neku tekućinu. Objesit ćemo uteg od pola kg na dinamometar. Dinamometar nam pokazuje težinu utega od 4,9 N. Uzmimo sada posudu s vodom i uronimo cijeli uteg u vodu. Dinamometar pokazuje manji iznos sile kao da se težina smanjila sa 4,9 N na 4,3 N. Težinu smo definirali kao množak mase i gravitacijskog ubrzanja. A s obzirom da se ni masa ni gravitacijsko ubrzanje ne mijenjaju, uranjajući uteg u vodu zaključujemo da se pojavila dodatna sila. Budući da se težina prividno smanjila, zaključujemo da ova sila djeluje u suprotnom smjeru od sile teže, to jest vertikalno prema gore. Iznos te sile jednak je razlici između stvarne težine i prividne težine koju očitavamo na dinamometru kada je tijelo uronjeno u vodu. I u ovom slučaju iznosi 0,6 N. Tu silu nazivamo silom uzgona. Pokušajmo sada eksperimentalno odrediti o čemu ona ovisi. Čašu u koju ćemo uranjati uteg stavimo u široku posudu, a zatim je napunimo do vrha vodom. Uronimo sad ponovno uteg u čašu, a svu vodu koja se prelila skupit ćemo u širokoj posudi.
istisnute tekućine upravo jednak volumenu tijela, odnosno utega. Odredimo sada težinu istisnute tekućine. Istisnutu vodu prelijemo u plastičnu čašu zanemarive težine. Vidimo da je težina istisnute vode po iznosu jednaka sili uzgona na uteg koji je istisnuo tu vodu. Težina vode je dana umnoškom njene mase i gravitacijskog ubrzanja. A masa istisnute vode je dana umnoškom njene gustoće i njenog volumena. Ranije smo pokazali kako je volumen istisnute vode jednak volumenu uronjenog tijela. Te konačno dobivamo relaciju za silu uzgona na uronjeno tijelo. Ona je dana umnoškom gustoće tekućine, volumena uronjenog tijela te gravitacijskog ubrzanja. Kada uteg objesimo dinamometar, na njega djeluju dvije sile. Sila teže vertikalno prema dolje, te sila opruge dinamometra vertikalno prema gore. S obzirom da ovo miruje, prema prvom Newtonovom zakonu, te dvije sile su jednakog iznosa. Međutim, ako uteg uronimo neku tekućinu, tada na njega djeluje i sila uzgona. Prije uranjanja utega imamo dvije jednake sile. Sila teža vertikalno prema dolje, te sila opruge dinamometra vertikalno prema gore. Nakon što smo uteg uronili u vodu, pojavljuje se sila uzgona na utegu, koja djeluje vertikalno prema gore. Uteg miruje, pa prema prvom Newtonovom zakonu zaključujemo. Sila teža na uteg jednaka je zbroju sile opruge i sile uzgona. Odnosno, sila opruge se smanjuje upravo za iznos sile uzgona da bi njihov zbroj ostao jednak sili teže. Kao što smo ranije pokazali, sila uzgona na neko tijelo dana je umnoškom gustoće tekućine u koju uranjamo tijelo, volumena tog tijela i gravitacijskog ubrzanja. Ako tu relaciju uvrstimo u prethodnu formulu, dobivamo sljedeći izraz.
Iz tog izraza možemo gustoću tekućine izraziti kao razliku težine tijela i sile dinamometra na uteg kada je uteg u tekućini, podijeljenu s umnoškom gravitacijskog ubrzanja i volumena uronjenog tijela. Vidimo da nam je za određivanje gustoće neke tekućine potreban samo dinamometar i uteg poznatog volumena. Pokušamo provjeriti naš zaključak tako da ovom metodom eksperimentalno odredimo gustoću vode. Gustoća vode dana je razlikom težine ovog utega, odnosno 4,9 N, i sile koju pokazuje dinamometar kada uteg uronimo u tekućinu. Odnosno 4,3 N, podijeljeno s umnoškom gravitacijskog ubrzanja koje nam je poznato iznosi 10 metara po sekundi kvadratnoj i volumena utega. Volumen utega iznosi 60 ml, odnosno 6 puta 10 na minus 5 metara kubičnih. Kada izračunamo ovaj izraz, dobivamo za gustoću vode 1000 kg po metru kubnom, što se slaže s podatkom u literaturi.